Dobro jutro. Evo nas u 8 sazi da sa vama u dobrom raspoloženju započnemo ovaj 15. novembarski dan. Osvanulo nam je još jedno pravo jesenje jutrom sa malo kiše, ali zato mnogo dobrog raspoloženja. Važno je da sa osmijehom krenemo u novi dan, pa neka tako i bude. Dobro nam došli. Počeli smo lijepo ovo naše današnje druženje, tako će biti i naravno tokom svih narednih, pa otprilike nekih 55 minuta koliko nam je još ostalo do kraja emisije, ali tek smo počeli. Imamo neke razne sadržaje, neke razne teme koje smo pripremili za današnje Novsko jutro, ali prvo da pođemo do našeg radijskog studija. Sa nama se ovoga jutra druži Dragana Vlaović, čućemo od nje blok servisnih informacija, imamo najavljena isključenja ponovo električne energije, pa ćemo čuti između ostaloga i to. Dragana, dobro jutro. Dobro jutro, Slađana. Veliki pozdrav svim našim slušaocima i gledaocima. 15. novembarsko jutro u Herceg Novom. Tmurno, promjenjivo je, odnosno pretežno oblačno, trenutno bez padavina. Prema poslednjim mjerenjima u lokalnoj hidrometeorološkoj stanici temperatura vazduha u gradu je 14 stepeni Celzijusa, minimalna iznosila 13, relativna vlažnost 96%, atmosferski pritisak 1019 milibara, slab zapadni vjetar duva brzinom od 2 metra u sekundi, more je mirno, temperatura mu je 17 stepeni, a vidljivost je 20 kilometara. U toku noći palo je 8, a za 24 sata 10 litara kiše po metru kvadratnom. U Crnoj Gori danas promjenjivo oblačno, uglavnom prije podne ponegdje kiša, tokom jutra po kotlinama magla. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, na sjeveru južni, najviša dnevna temperatura vazduha od 10 do 20 stepeni. Iz crnogorskog elektrodistributivnog sistema su najavili za danas sljedeće isključenje u našem gradu zbog planiranih radova na mreži. Bez napajanja električnom energijom će od 8 do 14 sati biti područje oko takozvane pršut krivine u Kumboru i Đanovićima. U vremenu od 8 do 16 sati Tijesni Klanac i naselje Kulinovići u Mojdežu, a od 8 do 8:30 hotel Plaža i Bonturin, područje ispod Kalni Kule. Radove izvode u cilju kvalitetnijeg i sigurnijeg napajanja električnom energijom, a kažu da će u slučaju lošeg vremena biti odgođeni. Kada je riječ o saobraćaju, obično krećemo sa hercegnovske autobuske stanice, na koje kažu nema gužve, mjesta ima dovoljno na svim linijama. Jutro su u naš grad prvi stigli Ozlem Tursi iz Leskovca i Banbus iz Beograda. U 7 sati je krenuo Ozlem za Beograd, u 8:35 će Lalatović Trevl za Sarajevo, u 9:30 Božgur, po 11:10 Jadran Ekspres za Dubrovnik, a u 12:10 Jugo prevoz Gacko za Trebinje. Sljedeće očekuje Blue Line iz Novog Sada, Jadran Ekspres iz Beograda, pa Božur i Lens iz Subotice. Brzi voz iz Beograda kasni kao juče sat i 20 minuta i na željezničkoj stanici u Baru ga očekuju oko 8:45. Polazak iz Bara za Beograd je svake večeri u 19 sati. Lokalni saobraćaj odvija se uz manja zakašnjenja. Kada je riječ o avio saobraćaju, danas iz Tivta samo 3 leta, 2 su za Beograd, Air Serbia u 11:50 i Air Montenegro u 15:40, a prethodi im let za Istanbul crnogorske aviokompanije u 10:40. Iz Podgorice danas planirano 12 letova, 4 su za Beograd, jutarnji je bio Air Montenegro u 7 sati, a kompanije Air Serbia su u 8:30, 16 i u 20:50. Po 2 leta su za Beč i za Istanbul, a ostali su za Dortmund, Zagreb, Budimpeštu i Rim. I ovo javljanje iz radijskog studija za Novsko jutro završavamo izvještajmo o stanju na putevima i uslovima za vožnju u našoj zemlji. Sa nama je dežurna u informativnom centru Automoto Saveza Crne Gore Tanja Šipčić. U većem dijelu zemlje saobraća se po mokrim i klizavim kolovozima. Jutarnja magla smanjuje vidljivost po kotlinama i duž riječnih tokova. Duž klisura i usjeka mogući naglasci na sitnije odrane. Savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu vremenskim i saobraćenim uslovima. U vremenskom periodu od 15. novembra 2022. do 1. aprila 2023. godine upotreba pneumatika za zimsku upotrebu za sva motorna vozila obavezna na putevima gdje je to naznačeno signalizacijom, bez obzira da li na tom putu postoje zimski uslovi. Kada na ostalim dijelovima i dionicama puta koje nisu obuhvaćene naredbom postoje zimski uslovi, snijeg, led ili poledica, na vozilu moraju biti pneumatici za zimsku upotrebu na svim točkovima. Minimalna dubina šare na gazećoj površini pneumatika koja se koriste u ovom periodu je 4 mm. Na autoputu posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno za sva vozila. Na magistralnom putu M5 Rožaje - Špiljane zbog rekonstrukcije saobraćaj se obustavlja od 8:30 do 11:30 i od 13:30 do 16:30. Vikendom saobraćaj se obustavlja od 9 do 15 časova. Zbog rekonstrukcije regionalnog puta Pljevlja-Metaljka obustava je od 12 do 16 časova. Na putnom pravcu Šćepan polje-Nikšić, lokalitet Plužine, saobraća se jednom trakom. Jednom trakom se saobraća na dionici Debeli Brijeg-Meljine, lokalitet Sutorina, u vremenu od 8 do 17 časova. Promijenjen režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni od raskrsnice Podgorica Cetinje-Nikšić do Komanskog mosta. Intenzitet saobraćaja je trenutno umjeren na putovima van gradskih sredina. U protekla 24 sata dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda, jedna osoba je zadobila teže, a 2 osobe lakše povrede. Bilo bi to sve za ovo jutro iz Automoto Saveza Crne Gore. Ponovo smo u televizijskom studiju, pratite Novsko jutro i naravno slijedi pregled onih aktualnih dešavanja u našem gradu. A šta je aktualnije nego Institut dr. Sivo Milošević i naravno dešavanja oko bolnice Meljine. Danas je u organizaciji Sekretarijata za turizam, ekonomski razvoj i investicije opštine Herceg Novi trebalo da se održi okrugli sto na temu zdravstveni turizam u Herceg Novom. Juče, danas, sutra, Institut dr. Sivo Milošević i bolnica Meljine. Međutim, dan prije održavanja tog okruglog stola, predstavnici lokalne uprave dobili su poziv za hitan sastanak u vladi Crne Gore na kojem će biti riječi o problemima u Institutu dr. Sivo Milošević. Taj sastanak zakazan je za danas u 12 sati. Okrugli sto zdravstveni turizam u Herceg Novom juče, danas, sutra, Institut dr. Sivo Milošević i bolnica Meljine, koji je najavljen za sutra, bit će održan 28. novembra, jer kako je za radioteleviziju Herceg Novi potvrdio sekretar za turizam, ekonomski razvoj i investicije opštine Herceg Novi Nenad Vitomirović, predstavnicima lokalne samouprave je upućen poziv na hitan sastanak u vladi na kojem će biti riječi o problemima u Institutu dr. Sivo Milošević. Kako saznajemo, sastanku u Podgorici prisustvovaće ministri zdravlja, financija i prosvjete Dragoslav Šćekić, Aleksandar Damjanović i Mijomir Vojnović. Iz naše opštine predsjednik opštine Stevan Katić, članovi odbora direktora i vršilac dužnosti direktora instituta Igalo Savo Marić. Institut Igalo nalazi se u teškoj finansijskoj situaciji sa ukupnim trenutnim dugom oko 30 miliona eura. Račun je u više navrata bio u blokadi zbog presuda po tužbama radnika. Čekamo dakle taj sastanak koji je zakazan za danas za 12 časova i onda ćemo možda imati više detalja i znaćemo više šta će biti sa bolnicom i sa institutom. A mi se osvrćemo ponovo na neka aktuelna dešavanja u našoj opštini. Rekonstrukcija puta Kruševice-Vrbanj i potpisivanje memoranduma o saradnji između turističkih organizacija Herceg Novog, Nikšića i Trebinja doprinijeće boljoj posjeti Parku prirode Orjen u narednom periodu, ocijenila je v.d. direktorica Agencije za razvoj i zaštitu Orjena Bojana Vuković. Razvoj putne infrastrukture u zaleđu, posebno puta Kruševice-Vrbanj, omogućit će Agenciji za razvoj i zaštitu Orjena i lokalnoj turističkoj organizaciji bolju promociju parka prirode i pratećih sadržaja. S obzirom da je rekonstrukcija puta završena, samim tim imamo i bolje uslove. U toku su pregovori sa turističkim agencijama iz Dubrovnika, Turske i Budve. Tako da ove godine sa sigurnošću možemo očekivati i veću, bolju posjetu. Potpisivanje memoranduma o saradnji između turističkih organizacija Herceg Novog, Nikšića i Trebinja daće veliki doprinos posjeti Orjena, čiji se masiv prostire na području ove tri opštine. Prošle sedmice je bila realizovana studijska posjeta predstavnika turističkih organizacija i turističkih agencija iz Nikšića i Trebinja, gdje su gosti bili u prilici da posjete Prirodni park Orjen, da se upoznaju sa našom gastroponudom i da posjete avanturistički park. Gosti su ponijeli izuzetno pozitivne utiske, tako da nadamo se vrlo uspješnoj budućoj saradnji. Agencija će i ove zime organizovati tradicionalne manifestacije u periodu novogodišnjih praznika, kojima se mališani posebno raduju. Neće izostati ni noć punog mjeseca, zimski uspon na Subru, a bit će uvedeni i noviteti koji doprinose poboljšanju cjelokupne turističke ponude grada. To je dnevna žurka koju planiramo da organizujemo sa pratećim bazarom domaćih proizvoda i gastrosuvenira sa brendom Orijena. Znači, to je događaj koji je organizovan u cilju oživljavanja turističke ponude Herceg Novog uopšte. Osim tog događaja, još jedna novina koju planiramo uvesti, naravno u zavisnosti sa našim mogućnostima u datom trenutku, to je osposobljavanje kružne staze za hod sa krpljama, ili to se zove neka tura sa krpljama, što je izuzetno popularno u svim ostalim zimskim centrima. Tokom praznika Mimoze akcenat će biti na promociji zimskih pješačkih tura. Te ture ćemo prezentovati hotelima visoke kategorije sa kojima već sarađujemo, a to su kompleks Lazure i hotel One and Only. Osim ponude hotelima, prezentovat ćemo pomenute ture i na našem infopunktu, novom otvorenom na Škveru. Tokom naredne godine Agencija za razvoj i zaštitu Orijena će u saradnji sa turističkom organizacijom nastojati da za mališane organizuje što više sportsko-rekreativnih i edukativnih radionica. Novembar je vrijeme kada počinje intenzivna promocija novogodišnjih aranžmana. U hotelu Lazure pripremili su bogat program, a trenutno je kod njih najveći procenat gostiju iz regiona. U ekskluzivnom hotelskom kompleksu Lazure u Menjinama dobra je trenutna popunjenost. Uz nešto manje stranaca, većina gostiju po sezoni je iz regiona. Zadovoljni smo posjećenošću hotela u ovim zimskim mjesecima. Kao i svake godine pripremili smo pakete koji uključuju našu spa ponudu, što dnevne, što one sa smještajem, tako da zadovoljni smo zimskom sezonom. Odakle su trenutno gosti kod vas? Pa gosti su uglavnom, nazovimo to tako, iz regiona, iz Crne Gore, iz Srbije, ima nešto malo stranaca, ali uglavnom prevladavaju gosti iz regiona. Za odmor tokom novogodišnjih praznika gosti iz regiona već pokazuju interesovanje, a pripremljen je i bogat program za doček nove godine. Ove smo se godine odlučili za Ivanu Peters, koja će kod nas nastupati u pratnji sa benda Mutanti. Nakon toga nastupa Inspiracija band, to je jedan jako dobar band koji je već kod nas bio i nastupao i bili su svi gosti oduševljeni, jedan band iz Novog Sada. Tako da cijeli program počinje u 8 na večer i traje do jutarnjih sati. Mimo toga pripremili smo i odličnu gastro i eno ponudu. Još je relativno rano za bukiranje nove godine, ali baš interesa ima i ne sumnjamo u odličnu popunjenost za vrijeme novogodišnjih praznika. U narednom periodu predstavnici hotela boravit će u Barseloni, gdje će na sajmu kongresnog turizma predstaviti svoju, ali i turističku ponudu Herceg Novog i Crne Gore. Nekako kada nam se završi ljetnja turistička sezona, onda sve polako utihne, malo se primirimo i onda opet sada kreće vrijeme kada najviše pričamo o turizmu i naravno sve misli su okrenute i sve radnje su okrenute ka tome. E sad, ima tu, dakle, hotelijari rade svoje, pričat ćemo nešto o tome naravno i kasnije u drugom dijelu emisije, a svi zaista trude se da na najbolji mogući način doprinesu toj našoj turističkoj ponudi da privuku goste u naš grad, jer na kraju krajeva najviše i živimo od toga. E sad, tu su brojni zanimljivi programi, a ono što svakako ljudi najviše vole jesu i te neke stadionske fešte. Naime, u susret stadionskoj fešti nevladine organizacije Ruke, koleginica Rada Mlađan razgovarala je sa Milinom Kovačević. Šta će se sve dešavati tokom te fešte, saznaćemo mi to u narednom prilogu. Jesenja fešta koju priprema nevladina organizacija Ruke biće održana za vikend 19. i 20. novembra. Novljane i goste očekuje bogat i zanimljiv program. Prepoznatljiv sadržaj Jesenje fešte je izložba domaćih proizvoda i rukotvorina kao i svih naših stađunskih fešti, a ova fešta imaće i onaj posebni dodatak koji smo već započeli jedne godine na Maloj fešti od Naranče, a zove se natkuvavanje. Ovog puta izlaz za kuvare je jesenji plodovi, to jest niz od žižule, košćele, rogača, kestena, maginje, kake, mandarine, kivija, šipka koji je negdje i kralj naše fešte i prepoznatljiv je na našem promotivnom materijalu. Uz natkuvavanje koji će biti dio tog subotnjeg prijepodneva koje traje od 10 do 14 sati, a samo natkuvavanje počinje negde tačno u podne, imaćemo i druženje sa ansamblom predstave mjuzikla Sanoboki u večernjim satima u Vagonu, snack baru u Zelenici, koje je zamišljeno kao program sa muzikom, degustacijama, pub kvizom na temu mjuzikla i još nekim zanimljivim temama. Nešto što ćemo pokušati zajedno sa protagonistima ove voljene već predstave u Herceg Novom da realizujemo kao neki možda model za buduće zabave i druženja. I četvrti segment jesenje fešte je jesenja štrafta koju ćemo realizovati u nedjeljno prije podne od 11 sati. Okupljanje je kod Titove vile na šetalištu, pa na biciklima i u dobrom raspoloženju, po mogućnosti i okićeni u jesenjim bojama ili kostimirani, se vozimo opet do vagona u Zelenici gdje će učesnike dočekati osvježenje i opet neka mala degustacija, a šta želimo time da podstaknemo, promovišemo kretanje i kreativnost i zdrav odnos prema životu i okolini. Prijava izlagača je završena u nedelju, a bit će ih preko 40. Ovu manifestaciju podržavaju opština Herceg Novi preko konkursa za nevladine organizacije, također i turistička organizacija u saradnji sa kojom ćemo, nadamo se, napraviti dobar promotivni materijal nakon ovih dešavanja. Pa tu su kompanija Lighthouse, u čijem okrilju uvijek održavamo dio aktivnosti. Na maloj terasi njihovog restorana Gradska kafana bit će održano natkuvavanje, potom kantina 65 i drugi naši partneri i sponzori. Jedan od značajnih partnera u sklopu priprema ove jesenje fešte, uz čiju pomoć smo održali radionice koje će također biti prezentovane na manifestaciji, je Zavod za zapošljavanje Crne Gore, a naš partner u tome je Nova šansa u Novom, nevladina organizacija. Također Bruna je naš partner u realizaciji ove fešte. Nadamo se da će vrijeme poslužiti da nam neće pokvariti taj dobar spoj naših datuma za jesenju feštu i datuma kada se održava mjuzikl Sanoboki. Najavljen je i odigraće se 20. novembra u dvorani Parka. Na jesenjoj fešti zainteresovani će moći da dobiju ulaznice sa popustom. Jesenja fešta će se održati u šetačkoj zoni Njegoševe ulice 19. i 20. novembra. U 8:30 pratite Novsko jutro, nastavljamo nakon ovog kratkog muzičkog predaha, nastavljamo naš jutarnji program. Kao što ste mogli primijetiti, nekako smo jutros najviše bazirali našu priču oko dešavanja u turizmu i tako će biti i u nastavku emisije. Imamo zanimljivog gosta, naime, naš gost ovoga jutra, gospodin Čedomir Popović, hotelijer, vlasnik kompanije Carine. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Evo, kad pričamo o turizmu, pričamo i naravno i sa vama o tome da vidimo prije svega kako se bliže ovi praznici novogodišnji, tako se zahuktavaju i priče o tome. Očekuju svi tokom praznika da bude itekako živo i da dođu. Kakva je situacija kod vas? Hoćete li raditi ili... Pa kod nas je i sada situacija živa. Znači, mi još uvijek u hotelu Delfinu i Parku imamo gostiju i ti gosti će biti do 3. odnosno 4. decembra. Tako da mogu da kažem zaista da hotel Kumbor je zatvoren 1. novembra, Znači, bilo je do kraja oktobra, a ova dva hotela, kao što se rekao, oni su nastavili i danas imaju goste i to da kažem da se nama ova sezona, odnosno postsezona produžila, zahvaljujući zaista gostima koji su trenutno u našim hotelima 100% Njemci, starija normalno klijentela, da kažem nisu to neke spektakularne cijene, ali u svakom slučaju je bolje raditi nego ne raditi i nešto što popunjava onaj drugi dio, ono što bi trebalo, što bi svakom hotelijeru, odnosno čemu smo težili da se produži sezona i svega toga. I mi smo došli do te situacije da u suštini 10 mjeseci radimo jer počinjemo 12. februara, nastavljamo također sa ova dva hotela, vidjet ćemo sa Kumburom, da li će se i on uključiti ili u svakom slučaju već mart, odnosno april počinje sa našim starim turoperatorima i ljudima, odnosno turoperatorima koji su dovodili goste za naše hotele. To su u stvari, evo malo prije ste sami rekli, vaša intencija je bila, u stvari intencija svih nas. Trebalo bude da zaista tokom cijele godine živimo od turizma. To je u stvari onaj proizvod koji mi sada imamo, na čemu se bazira u stvari maltene funkcionisanje celokupnog društva, jer turizam nam je najvažnija privredna grana. I vi ste uspjeli dakle da produžite sezonu i da za vas traje u stvari 10 mjeseci. Evo, ovo će biti kratka pauza zapravo. Pa kao što ste vi kazali sami, turizam je strateška grana crnogorske privrede i nešto što zaista, ali to je ono što nam je Bog dao i ostavio, nešto smo mi nešto strašno tome doprinijeli, zato što zaista mislim da područje ovako, kao što je Crna Gora koja je Bogom dana za turizam, mislim da se tu mi nismo mnogo posvetili, da je tu najmanje ulagano, ponavljam još jednom, bez ono što nam je, što bi naš narod rekao, od Boga ostalo. Šta znači to? Znači da nama zaista, da bi funkcionisao turizam, kao što smo rekli, koja je najznačajnija grana, bilo je nekad davno rečeno i to je bilo izvanredno rečeno, da turizam i poljoprivreda treba da budu dvije strateške grane razvoju Crne Gore i to bi bilo, kao što vidimo sada, da je u svjetskom tržištu svuda nestašica hrane, svega toga, a mi toliko imamo neobrađene površine, toliko zapostavljenih sela, planina i svega toga, što bi značilo da se je to na vrijeme radilo i da su se ljudi osmišljavali, da se ostali kao što je nekad bilo, pošto ja pamtim taj dio bivše Jugoslavije, nije slučajno, da pomenem primjer, radi Pivu, bila fabrika elektroda na Goransko, radili su ostale privredne grane, odnosno u svim gradovima, jer su ti ljudi se mogli baviti i poljoprivredom i ići na posao da imaju dodatno zanimanje. I tada je bilo i više hrane, i više proizvodnje i svega toga, danas toga nemamo, u suštini došlo je to na najniži nivo, i ostao nam je turizam. Ovo što kažem, u turizmu, kao što znate, svako zna da turizam bez puteva, bez infrastrukture nema sreće. Znate, ti gosti, ja ponavljam, što bi rekli kao papagaj, svake godine, svaki put, mi imamo, recimo, strašnu privilegiju da kažem da smo blizu dva aerodroma, Tivat i Čilipi. I to je baš privilegija. To je privilegija i Herceg Novi zaista je Bogom dan za sve to. Evo vidite, imate, nego preskačem temu, što bi rekli, vi imate mnogo turoperatora koji u suštini nisu znali za Herceg Novi. A sada kad su vidjeli ovaj dio, insistiraju i baš dovode tih gostiju dovoljno, dosta. Šta znači ovo što kaže? Znači, nama je nekih 30 km do Čilipa. Gosti putuju 6 sati. Ja sam nekad govorio i zaista je to istina živa. Dvije udovice da su bile bi napravili taj put, jer nije ni malo teško to proširiti do granice, da na gosti ne putuju 6 ili 8 sati. Da pričam o infrastrukturi, kao što znate, pričam sad trenutno o Herceg Novom, gdje u suštini gdje mi najviše radimo, odnosno gdje nam je, što bi rekli, biznis 90%. Znate i sami koji je problem sa kolektorom, koji ni dan danas nisu riješeni i ja se bojim ikad kad će se riješiti. To je sve nešto što dodatno opterećuje sve te ljude koje dođe, pođite sa šetarištem, danas pođite, a ne u toku ljeta šetarištem, da vidite koji su to smradovi, šta se tu dešava. Prema tome, ponavljam da ništa nismo uložili na samim putevima, na svemu tome. Vidite sami kakvi su putevi, šta je to. Znači, jednostavno se ništa ne ulaže, a očekujem i stalno se hvalimo. I jeste tako da turizam ove godine je jači nego 19. i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, mi tu u suštini maltene ne skoro nego ništa nismo doprinijeli. Jesu određeni hotelijeri i ljudi koji grade hotele i to je nešto što je zaista Bogom dano i to je dobro. jer ja ponavljam, ja bi najviše volio da u Bilo ima recimo ili onim lokacijama gdje mi imamo još hotela, jer svaki turoperator traži i insistira negdje gdje može da ima, evo mi sad imamo trenutno negdje oko 800 soba, primjer radi, to je 800 ključeva, neko traži, veliki turoperator traži po 3000 ključeva. Znači, to je nešto što falimo se turizmom, želimo turizam, ali mu se ne posvećujemo kako treba. Moram da kažem, brodogradilište Bijela, znači to je za mene najveća tragedija, neko ko je dozvolio da ponovo imamo remont jahti i da se onakva površina i onakav prostor, ono gdje su trebali da niknu neki prelijepi rezorti hotela koji su Bogu dali bili za to. A mi stalno imamo nešto što niko strateški ne razmišlja kako treba. I stalno imamo poziciju, eto, sad je brodogradilište smo nekako uspjelo da kažem da se makne, ne mislim da je to pozitivno, brodogradilište se nekako gradilo dobro i sve to, ali kad se je već to desilo, ajde preskočite neku lestvicu i uradite nešto dalje, nešto što je dobro, a ne ponovo ga vratite na remont jahti i tako dalje i tako dalje. Nešto što nije dobro, ja sam mislio, razgovarao sam negdje davno, ali normalno se tu uopšte ne pita i sa gradonačelnikom Katićem, da se jednostavno stopira to da se tamo prave hoteli. Ne mi, ne pričam to o meni, nego neko drugi ko će napraviti tamo, jer šta je, zamislite da ovdje imate danas, recimo, bez problema je moglo da imate 1000 soba ovdje. Šta to znači? Vidite koliko god mi, evo, gradimo hotela i mi nismo gradili hotele, što bi naš narod rekao onako što nam se je čefnulo. Nego svi, zato što imate turoperatori koji traže dodatne sobe. Znači, mi danas, da kažem, uzgled imamo tri među najjačim ili najjača turoperatora Francuska. Oni jedan je došao u hotel Delfino davno, Topov Travel, Fram je u hotelu Park i imate sad ovaj Kapa, veliki istotor operator koji je došao sad i uzao hotel Kumbur. Šta znači, ako imate toga, oni dolaze i traže, ovo je destinacija vrlo popularna. Zato kažem da mi nemamo, mi stalno pričamo o turizmu, a najmanje čemu se posvećujemo tome turizmu. Evo, svjedoci smo zaista malo pa eto do nas dođu vijesti i mi u medijima to objavljujemo da se održavaju razni okrugli stolovi, razna tijela raspravljaju, konstantno je, pominje se riječ strategija razvoja turizma, ali evo, sudeći po ovome što vi kažete, dakle vi ste ono na terenu, što bi se reklo, koliko zapravo iz vašeg ugla postoji vizije, postoji jasna strategija kuda naša država treba da ide. I evo, sami ste rekli, sad tu lokalne uprave, ne govorimo samo znači za Herceg Novi, nego govorimo uopšte, lokalne uprave tu nemaju baš previše glasa. Pa upravo kako ste rekli, znači lokalne uprave, kao što svi znamo, mogu da kažem, evo sami kad govorimo o putevima, to su lokalni pute, ovaj glavni put nije opštinski, nego je to državni, pa bi trebalo država da se vodi računa o tome, ali ovo što ste malo prije rekli da se stalno održavaju neke okrugli stolovi toga, ja moram reći nešto, pa neka mi svako zamjeri da ja nijedan jedini okrugli stol ozbiljni o turizmu nisam vidio. Nisam čuo da je održan i da su održali ljudi, što bi naš narod rekao i što se bi zaista bilo realno, ljudi iz struke, ljudi koji su sa terena, koji znaju šta treba, a što ne treba. Znate, neko ko se nikad nije nečim bavi, odjednom dođe da se bavi to, ne može da zna onoliko koliko vi ako se bavite time, što bi rekao naš narod, cijel vijek, šta hvali, šta je bolje, šta nije. Znači, taj dio hvali, taj dio te stručne javnosti koja je prošla, taj sektor, što bi ja rekao, proizvodnje. Toga hvali. Znate, ako se okupe neki ljudi pa pričaju nešto ovako i onako i da se pojavljuju stalno isti ljudi i pričaju nešto isto, mislim, kao što ponavljamo i svi znamo i vidimo, zaista da nema tu efekta. Evo sad, da se mi vratimo, ipak ovo je otišlo nekako, a zahtjeva zaista jednu dobru raspravu i zahtjeva, kako ste i sami rekli, vi ste na prvoj liniji, što bi se reklo vi i vaše kolege, ali niste negdje uspjevali do sada da se nađete sa onim donosnjacima odluka i da nađete nekako na istom frontu da se usaglasite. U međuvremenu nam se dešavaju sezone i tako godina prolazi. Pa upravo jeste to, znači šta se dešava. Mi nemamo te strategije kako treba, ponavljam vjerovatno da je sada zaista i država što bi rekli, apsolutno u krizi i finansijsko, kao što vidimo, i zahvali i svega. Imamo sad i smjene vlade. Brzo smjene vlasti i svega toga, a ovo stalo, znate li kako, ako nemate jaku prirodu, ako nemate ovaj dio u sretnijih zemljama, neka se vlast mijenja svake 15 dana ili mjesec dana ili pola godine, to je najmanje bitno. Ali imate sistem održivosti privrede i ekonomije, to kod nas, nažalost, nema. Evo, znate i sami koliko je bilo priče, izdavilo se od turizma, da kažem, ova godina sad koja je već na izmaku, zaista je pokazala se dobra. Ja mislim, evo ne znam, ovi što bi ja rekao, stručnjaci će vjerojatno izračunati da li je to nivo 19. pošto stalno uzimamo kao parametar 19. godinu. Kod nas jeste i bolja od 19. godine. Kod nas je recimo u našim hotelima bolja sezona, ne nego više, nego duplo nego prošle godine. Znači, hoću da kažem još nešto. Znate kako, kada vi znate, nije na odmet da se ponovi još jednom, mi smo zaista porodična firma i taj menadžment je kod nas ljudi koji radi po 30 godina. I znate, kad radite nešto svojski, radite kako treba, ipak stariji su rekli, svaki rad dobije svoju nagradu. I zato nama hoteli rade ovoliko vremena i zato je naša popunjenost ta i zato mi imamo te promete koje imamo. I mi nemamo nikakvih problema, ni sa ekonomijom, ni sa finansijama, niti ni sa čim. Znači, mi kad gradimo hotele i kad smo ulazili u investicije, nijesmo ulazili, što bi rekli, grlom u jagode. Znali smo koliko to treba da košta, kako će izaći i sve to. Vi znate, i želim da se zahvalim i vašoj kući, mi smo dali reklamu i propagirali da zapošljavamo ljude iz Herceg Novog. I to je dalo rezultata. Vidite, stalno mi pričamo i zaista nemamo radnika. Dešava se toga. Ali isto, ako te ljude nagradite kako treba, ako im omogućite da budu bezbjedni, ipak dolaze ti ljudi. Mi smo dali, to znate, mi recimo ove godine, a i prošle godine, ljudi koji nisu radili, koji ne rade u vremenu 2 mjeseca, oni će da primaju platu. Znači, neće niko da bude, i to recimo neće niko primati ispod 450, pa najviše. Da kažem da te plate su dobre, svaki radnik je osiguran, nema ni jedan da nije osiguran, nema da mu se ne izađe u susret sve što treba. I ponavljam još jednom, ono što je vrlo, vrlo pozitivno, nama je trenutno u našoj kompaniji negdje sigurno oko 90-95% zaposlenih ljudi iz Herceg Novog. Ranije smo prilikom nekih vaših ranijih gostovanja i nekih snimanja i ranije smo isticali da je u stvari boljka mnogih ljudi koji se bave turizmom, evo i vas hotelijera, i to je zaista problem koji je prisutan već godinama. To je zapravo nedostatak stručnog kadra. I sad još posljednjih godina imamo zaista i situaciju gdje domaći kadar odlazi, na primjer, u susjednu Hrvatsku, odlazi u susjedne države zato što imaju tamo i bolje plate, bolje uslove, i onda smo sad u problemu, mi ovdje. Pa znate, mi imamo dugoročan problem. Znači, mi imali smo stalno reformu školstva, a svaka je bila grđa od grđe. Nije se znala koja je grđa od grđe. Znači, ovo što smo malo prije rekli, mi nismo prilagodili školstvo turizmu, pa nismo ljudima objasnili kako treba. Vi danas u Herceg Novom imate školu koja daje malo kadrova, da kažem, a realno nisu to više. Nekad je to bilo, govorilo se, a otišao je za konobara i otišao je za ugostitelja, nije to. Danas je to, ja mogu slobodno da kažem, gospoda. Rade u hotelima koji su postavljen sistem hlađenja, urađeni uslovi za rad izvanredni, radno vrijeme je 8 sati, ukoliko neko želi da radi duže, ima veću platu. I vjerujte vi, dobro, ti ljudi koji idu u Hrvatskoj, ovo što ste vi rekli, jeste u to možda nekom periodu da imaju neku veću platu. Mada vidite, evo mnogo, evo mi imamo sad situaciju, kod nas je vratilo nekoliko ljudi baš iz Hrvatske, nisu kod nego su otišli u Hrvatskoj, ali vidite, mnogo ljudi se tamo ne ispoštuje baš tako kako treba. Onda zamislite, ko je god porodičan čovjek i ko ima porodicu i familiju, njemu je isto lijepo kad radi 8 sati pa završi posao pa ide kući. Pa ima i taj slobodan dan. Znači, eto da kažem, pošto nas vjerovatno prate, ovako govorilo se nekada kod nas nema, znači svaki radnik ima i taj slobodan dan u nedelji. Znači, prilagođavamo se da radi zaista potpuno normalno, 8 sati, ko želi više ima veću platu, ali zaista i za te 8 sati ima jednu skromnu platu. Ne mogu da kažem da je to nešto strašno s obzirom na cijene i sve, ali se zaista borimo da pratimo i da taj čovjek može da, što bi ja rekao, nekad solidno živi. U svemu tome, naravno, svako se bori za svoju egzistenciju i razumijemo, naravno, i to su neki trendovi opšti da ljudi idu da traže. To je normalno, ali kako ste i sami rekli, treba stvarati ambijent povoljniji ovdje. I sad kad već pričamo dakle o stvaranju zaista jednog ambijenta koji će Herceg Novi i tekako pozicionirati na tom tržištu turističkom. I evo, vi imate, kako ste sami rekli, imate, je li tako, sa 3 zaista velika turoperatora radite i znamo da nam dolaze, evo sada ovog momenta su, dakle, puni su hoteli gostima iz Njemačke. Uglavnom su to sa zapadnoevropskog tržišta. Pa u nama su inače ranije bili sve, osim kad je naišla korona, pa onda išlo se, nisu mnogo se putuje, pa se dolazi do regiona i ove godine je bilo iz regiona jedan dio turista, ali uglavnom su nama zapad, ne samo francuski, nego i engleski i mi zaista imamo trenutno ugovore sa najvećim tim svjetskim turoperatorima. I zato kaže, imate veliki jet tu koji, recimo, kod nas ima baš puni, recimo, sigurno 30% skoro kapaciteta. Znači, veliki to, tu i tako dalje i tako dalje. Kaže da je to nešto što, čemu ovo što sam malo prije rekao, zamislite, mislim, nažalost, evo danas u Herceg Novom imate Iberostar, imate Palmon Bay, nemate nešto mnogo većih hotela. Kuta sreća, ponovo kažem da je sva obala Herceg Novska u hotelima. Vjerujte vi dobro da nije, mi smo ljepši od Palma de Majorke, ja mislim da sam bio tamo, ne mogu se upoređivati s nama, da ne kažemo zalivu, da kažemo svemu tome. Tamo je sve hotel do hotela i niko nije to konkurencija. Ja se nekad bavio marketima i govorio sam, najviše mi odgovara da neko otvori pored mene. Znate, jer onda dođe narod, ide više u tom pracu, zna da će tamo na jednom mjestu naći sve, odnosno ako ne ovdje tu, ne na jednom nego u drugom, ali u svakom slučaju što više hotela, što više toga, dolazi više turoperatora, više gostiju. Šta je ono, evo sad recimo u posljednje vrijeme smo primijetili i o tome smo mogli čuti dosta, u zapadnoj Evropi se pojavio jedan zanimljiv trend upravo zbog svih ovih dešavanja oko Ukrajine i Rusije i naravno oko nedobijanja gasa i sad najavljuju i hladnu zimu, pa već negdje smo mogli da primijetimo da Britanci propagiraju, preporučuju starijoj populaciji da idu da putuju u južnije krajeve kako ne bi bili previše, jer neće biti grijanja tokom zime. Jeste li imali neke takve kontakte? Da zakažu da... Prvo da ovo što ste vi rekli da je kriza, odnosno da u Evropi, oko Ukrajine i svega toga, slaže se da je taj dio krize pogodio sve, ali ja se ne slažem, nego znači hoću da kažem da ta Evropa koja strašno propagira i koja nam uvodi standarde i koja nama priča sve ovo, vidite kako su došli, sad se tamo muka dešava i oko litra ulja, i oko litra gori, oko struje, oko svega toga. Znači sve te zemlje koje su strašno i koje mi težimo u Evropi i treba da težimo, u mnogo stvari, ali vidite, nije to baš tako, ta ekonomija tamo silna i jaka pa da može da bude, da izdrži to. Ja ću pomenuti nešto što je sigurno najbitnije, kao što se sad pokazalo. Ko nema proizvodnju hrane, nema života kako treba. Bez obzira što misle da ima ovo. Ako je sva ta silna Evropa zavisila sve što će biti od Ukrajine iz Rusije, da mi ćete moć Njemačke, Engleske, Francuske i velikih sila koji nama dolaze svaki dan da drže neka predavanja. Znači, ovo sad što vi kažete, bilo je nekih kontakata, ne nešto strašno i da kažem, vjerovatno se i tu nešto zakasnilo. Davno je Grčka, ja sam to pratio, već propagirala da je spustila cijene i da dođu za ti ljudi stariji iz Evrope da dođu kod njih. Mi smo se tu dosta kasno uključili jer sigurno je jedno. Taj njemački turista koji je danas, njemu jeftinije da je kod nas nego da kući bude. Pogotovo s ovim cijenama koje se i tamo dešavaju i koji se dešava taj zvijek. Znači imalo bi toga, mi smo, da kažem, vrlo elastični kao Crnogorci, kao narod ovdje koji živi, fleksibilni, mi nas, što bi rekli, nema te muke koja nas nije bila, ali smo svaku izdržali. Zato kažem da tu je bilo taj dio koji je imao to, a ne, pošteno da kažem, negdje ta Evropa, dobro je što je se ovo desilo, da se malo oni osvijeste. Htio sam da kažem da je prošle sankcije koje su bile uvedene u Jugoslaviji moglo da izdrži jedino ko seljak, i to da kažem potpuno jasno, srbijanski seljak, koji je proizvodio hranu i zato smo mi mogli sve to da izdržimo. Danas u Evropi toga hvali i tamo se dešava muka. Vi ste negdje, toga se sjećam iz nekih nečih ranijih susreta, znam da ste zaista dosta toga što nudite u svojim hotelima, upravo jeste i ta domaća hrana sa lokalnim proizvođačima, pa sa sjevera isto tako predstavljate i tu gastroponudu, naravno sve ono domaći proizvodi u vašim hotelima i to je nešto što evo i sad ističete, dakle treba zaista osnaživati i taj dio. Koliko zapravo po vama možemo mi da ispratimo sve zahtjeve? Možemo li, evo znamo da dosta i uvozimo? Pa vidite, to je sada vrlo teško. Tu mora biti čovjek realan. Znači nešto je selo uništavano 30 godina i više. Znači narod je svako, stariji su rekli ko jednom pođe sa sela u grad nikad se neće vratiti. Mi danas imamo po crnogorskim selima samo babi i djedove, oni koji su na izmaku. I onda se mnogo sela gasi i svega toga. Znači, danas da bi se neko vratio na selo, da bi se napravila tamo neka proizvodnja, to su ogromna sredstva, a onda dolazimo opet do onoga što smo malo prije rekli da nemamo radne snage. Jer ko je taj, ja stalno ponavljam, ako mi teško u hotelu dođemo do čovjeka koji će da radi, u ovim uslovima koji sam malo prije govorio, kako ćete naći nekoga danas da bude na sjeveru Crne Gore gdje sutra će da padne snijeg i 6 mjeseci je pod snijegom da radi. Ali, ponavljam, to se nije radilo kako treba, strateški, sad to ispaštamo, pokušava se nešto, ima mogućnosti, neću da kažem, nego ima, vidi narod, narod je ono što smo rekli fleksibilno, šta je, vidi da je muka, pa vidite, danas je Crna Gora mala, mislim danas je mala Crna Gora, odnosno što kažem, ću da kažem da je blizu sve. Pa imate vi danas od Herceg Novog na 20-30 km ili na 10 km gdje se može da se proizvodi izvanredni proizvodi koji mogu da budu plasirani odmah. Nema sreće i razvoja, pošto sam nekad bavio poljoprivredom i bio nekad najbolji poljoprivredni proizvođač Crne Gore u vrijeme Jugoslavije. Znači, nema sreće, i to se govorio gdje se god moglo, nema sreće i razvoja poljoprivrede dok seljaku ne regulišete otkup. Jer ne može čovjek zaključati danas 100 ili 200 ovaca u tor i reći ja idem da prodajem proizvod. Znači to država nije uradila na vrijeme, nije napravila otkupne centre, nije postavila standarde, to što vi proizvodite, ko proizvodi sir ili mlijeko ili povrće, zna se što će proizvoditi, zna se cijena koja će biti kupljena, plaćena i tada bi mi imali danas mnogo neuporedivo manji, ne bismo mogli sigurno danas nadoknaditi sve naše potrebe, ali u svakom slučaju bismo mnogo da smanjimo uvoz i plus da uposli se mnogo ljudi i ono što ste malo prije rekli da ljudi, ti turisti kad dođu ovdje i probaju domaći proizvod koji, što bi ja nekad rekao, nije plastični kao onaj kod njih, znači to je nešto što ih oduševljava i to je nešto što je davalo snagu i mogućnost da Crna Gora bude zaista izvanredna turistička destinacija. Otvorili smo neke važne teme, u stvari podsjetili smo, znamo svi o tome, ali vrijedi to čuti svakako. Imamo još malo vremena, ali ajde da se okrenemo, a okrenuti ste u stvari, okrenuti ste vi već odavno u budućnosti i okrenuti ste planiranju i naredne sezone, ali i budućih nekih poslova. Znamo, svi poznate stvar, planirate gradnju novog hotela, šta se dešava sa time, dokle se stiglo i naravno, evo, ajde, to ćemo kasnije, da vidimo zapravo sada šta se dešava. Pa evo, kao što ste rekli, mi smo počeli depadans hotela, sad mi znate kako ono što smo malo prije hoteli. Kod nas je depadans ovaj koji ima 60 soba, neko napravi hotel 20 soba jer je napravio hotel. Depadans u Kumboru, pored hotela Kumbor, tu smo u završnoj fazi, odnosno on će biti spreman za iduću sezonu, za narednu sezonu, to je nekih još 60 soba, tako da će ukupno Kumbor sa svojim depandansom imati negdje oko 290 soba i taj dio, kažem, da završavamo. Naš je plan, odnosno radimo na tome i nadam se da će biti sve kako treba. Čekamo usvajanje PUP-a Herceg Novog, koji je, da kažem, u završnoj fazi i onoliko koliko mogu da dobijem informacija. To se malo brže krenulo, jer znate i to da je kod nas bilo nikad kuće s planovima i sa svim tim, da se to planovi mijenjali jednom 5 godina ili 10 i tako dalje i tako dalje. Ovdje je to išlo i tu mi imamo jednu lokaciju u Đenoviće, Znači, to bismo prvo okrenuli već u idućoj godini. Ako bi se usvojio PUP do kraja ove godine ili do početka same godine, mi već radimo na idejnom rješenju, tako da bi već u idućoj godini krenuli sa jednim velikim kompleksom na toj lokaciji prvoj koju krećemo, negdje tu bi trebalo da bude izgrađeno negdje oko 40.000 kvadrata. Evo, kad pričamo o tome, moramo pomenuti, dakle, i gledaoci su nas isto tako pitali na lokaciji koju ste vi kupili na zemljištu, dakle, dugo vremena se odlaže otpad taj građevinski. Šta se dešava zapravo sa time? Pa to je lokacija u Baošiće gdje smo mi inače planirali tamo i tamo. Već imamo jedno idejno rješenje, ali znate li kako i tada je negdje kasnio plan, pa onda jedan strateški partner s kojim smo trebali da uđemo u taj partnerski odnos, onda je poslije toga odustao se kasnila ta papirologija, poslije toga nije, ponavljam još jednom ne na račun opštine Herceg Novi, naprotiv tu je bilo sve maksimalno urađeno kako treba, ali sa nivoa države je to kasnilo, tako da nije ostala ta lokacija i onda znate li kako, naš narod, jer mi smo tu majstori. Znači, vidite lokaciju, ništa se tamo ne dešava i onda je svako odvozio smeće. Jednostavno, prvo su ljudi koji su radili kolektor, tada me pitali da smješte svoju mehanizaciju na toj lokaciji i da će normalno očistiti kad krenu. Ti ljudi su to normalno završili u kanalizaciju kako su je završili, ovo vidimo svi, a također i tamo je ostalo sve to i onda drugi ljudi kad su vidjeli, tu svako je stozio i stovarao smeće i tako dalje i tako dalje. Ja sam mogao to da zatvorim, da kažem, fizičkom barijerom nekom, ali imam jedan problem, da kažem, nisam to želio, a to je zloupotrijebljeno, što je tu ima jedan put koji prolazi do mora svim ljudima koji onuda žive i šta je ono. I međutim, sad sam kontaktirali su i mene oko tog, da kažem, problema i u svakom slučaju pripremamo se i već juče smo počeli pomalo da se to prikupljati, da to čistimo i da zatvorim normalno, da ne može niko da odlaže smeće, tako da računam sigurno do praznika Mimoze da će to biti dovedeno onako kako bi trebalo. Možda ne u najboljem stanju, ali u svakom slučaju bit će nešto čega da ne bude takvi primjedbi. Evo, EkoCool Media, nevladina organizacija, je apostrofirala ovaj problem. Čuli smo od vas, nadamo se zaista do praznika Mimoze da će to biti sve regulisano i želim vam svima nama, evo, prije svega da vi uspješno završite ovu 2022. onda jedan prijeko potreban odmor svima i onda da svi zajednički imamo i zakoračimo u uspješnu novu 2023. sezonu. Biće sigurno, znate i sami što smo goći obećali da smo to uradili. Ja bih nekad rekao, riječ nam je najjača strana, tako da sigurno ćemo i to ovo što sam obećao danas sigurno će biti tako urađeno. Hvala vam najljepša što ste bili gost Novskog jutra. Hvala i vama i sve najljepše. Također. Imamo još malo, evo, produžit ćemo, imali smo neke zanimljive teme, pa ćemo produžiti par minuta. Moramo ispoštovati naše male drugare. Oni već sada promišljaju o nekim važnim temama i da ih poslušamo. Dakle, slijedi mala mozgalica i onda da se pozdravimo za danas. Zašto ni ne znam ni šta je dinosaurus? Dinosaurus, ovo je životinja. Šta su veliki i tako veliki i oni imaju jaja. A imaju i šare. A imaju različiti. Imaju leteći dinosaurus. Glizu rep. Pa izgleda veliki, ima jedan velik vrat, jedan mali i jedan ima rogove. Oni su baš veliki, oni su strašni. Oni su strašni, imaju krv na zubima. Oni su veliki i mogu da ujedu. Kao neka praistorijska stvorenja koje neki jedu biljke, a neki meso. Dinozabri si to sta može pojede sve sta ima sad. Da pojede meso. Dinozabri si ono što može da pojedu meso i onda oni to rade. Veliki su. Dinozabri su praistorijska stvorenja. Dinozabri su stvorenja koje stvaraju, jedu biljke i meso i jaja izležu. To već znam da se oni tako izležu i to. Dinosauri se što gize. Maštaš, ali to nemaš, ali maštaš. Da imaš. Ja ni ne maštarim. Nikada? Nikada. Zašto? Nem pojma. Malo je galickava. Maštanje je neko kad uđe nešto ili ne znam. To je da neđe ideš kad otvoriš vrata. Mašta da... nekoga prevariš. To je mašta da zatvoriš oči i da nešto misliš o nečemu. Ja mislim da je to mašta kad neko nešto kaže, a neko to gleda, a ništa ne čuje. A hoće neko da kaže, a on neće da mu kaže to. Ja mislim da je mašta kad ti njemu nešto kažeš, a nešto govori na neko drugo pitanje, a ti njemu neko drugo pitanje kažeš, a to tebi pitanje ne odgovori. Benzel, proje unutra auto i auto može da brzo ide. Da dođe neko auto, to i tu puni gume. Kad napuniš i još brže ideš. Pa benzinka se puni nešto autima. Benzin je da to staviš u auto da može brzo da ide. To je benzin je nešto što se puni u autu kao na gorivo da brzo ide. Eto, sve su nam objasnili ovi naši mali drugari iz vrtića, tako da, eto, ostaje nam i da maštamo. Što se tiče Novskog jutra, mi ćemo da ovdje završimo naše današnje druženje i družit ćemo se ponovo sutra od 8 sati. Samo preporuka za večeras da pogledate emisiju Talas i kulture. I evo sad informacija koju smo dobili, dakle, uspomene Sare Bernar i tekako uspješno nastavljaju svoj pozorišni život. Sinoć, dakle, sjajan, veličanstven prijem u Novom Sadu, sjajna izvedba i zaista veliki, veliki topli aplauzi. I eto, još jednom čestitke od sveg srca i za Dejana Đonovića i za Tanju Bošković i za cijelu ekipu Herceg-Novskog pozorišta i predstavu uspomene Sare Bernar. Što se tiče Novskog jutra, kao što sam rekla, pozdravljam vas za danas. Vidimo se ponovo sutra u 8 ujutro. Prijatan dan!